Dobro jutro svima. Evo, hvala što ste se odazvali ovoj konferenciji. U principu, vrlo je jednostavna i vrlo je u biti kratka tema zbog koje sam evo, vas pozvao ovdje tu ispred Bašćanske ploče. Naime, meni su se obratili ugostitelji i prvenstveno ugostitelji koji su aktivni na Jadranu, koji već sada u principu se moraju pripremiti za sezonu. Svjesni ste da smo imali izmjene poreznih zakona, kako se u principu sad stavio neoporezivi dio napojnice od 3360 eura, sve iznad toga se oporezuje. Isto tako ste svjesni toga da praktički sada napojnicu možete davati putem kartica, da se to fiskalizira. To definitivno mogu pozdraviti i mogu reći da je to jedna pozitivna stvar, no tu ima više operativnih problema koji će se tek sada vidjeti. U principu vidjeli ste isto tako od strane ugostitelja prije nekoliko dana, a možemo reći prije nekoliko godina kad se govorilo da ćemo imati odljev radne snage i da ćemo biti sigurno u problemima kroz određeno vrijeme. Tada ih se nije slušalo, a koliko vidim ne sluša ih se niti sada. Mi imamo manjak konobara, mi imamo manjak tog dijela u uslužnim djelatnostima, čak u principu i manjak kuhara, znači pogotovo po restoranima na Jadranu, i taj će problem biti sve veći i veći. Ako želite privući dobru i kvalitetnu radnu snagu, onda logično je da si ta radna snaga mora i zaraditi, morate ih i platiti. Vjerujte mi da bi bilo koji ugostitelj rado platio i 3000, 4000 eura bilo kojeg djelatnika ukoliko na koncu ima računicu i ukoliko ga država naravno ne guli. No ovdje tu kad vidimo da je PDV u ugostiteljstvu kod nas među najvećima u usporedbi recimo sa konkurentskim zemljama, primjerice sa Turskom, onda naravno da će se ljudi razmisliti. Stoga moj apel, a ne samo apel, nego ćemo isto tako uputiti ako treba i u zakonsku proceduru i naše prijedloge koje se tiču dizanja tog neoporezivog dijela za napojnice, jer sadašnja napojnica ako je recimo raspodijelite na 12 mjeseci vam ispada otprilike 14 eura dnevno ako radite 5 dana tjedno, što praktički je, evo, mi recimo da odemo na par rundi i da primjerice platimo si ovaj, evo, cugu sad svi ovdje tu, ja mislim da bi otprilike tak nekakvih nekoliko napojnica već bi probali taj dio. Zakonski vam je ugostitelj dužan dati račun, a vi ste čak zakonski ga dužni uzeti. I što ako vi uzmete račun, ostavite napojnicu, kako će taj konobar znati? Što će vam sad pamtiti svaki taj račun od ne znam koliko gostiju? I onda si uzmete u obzir ako vam dođe sezona, imate milijardu gostiju u restoranu, on se mora razbacati, on mora se uslužiti, mora usluga biti na nivou. Smatram da takav jedan način jednostavno nije dobar i tu evo pozivam čak i ugostitelje da se jave sa svojim rješenjima. Neka rješenja sam već evo i vidio i smatram da nisu loša. Primjerice da se na kraju dana to obračunava i da se to onda pozbra i onda da se praktički na to plati primjerice porezni dohodak, kao što je sada predloženo. To je ukratko to, pa evo ako imate pitanja, može slobodno. Hoće li ti zakonski prijedlozi koje namjeravate stignu proceduru stići se odbiti ovdje prije izbora? Mislite li da će izbori biti? Pa teško mi je zapretpostaviti, na koncu je vladajuća većina odlučuje o datumu izbora. Ja iskreno priželjkujem da izbori budu čim prije, no vidjeli smo i njihovo ponašanje, pogotovo u sabornici, tu količinu vređanja prema oporbi i ostalo. Mislim da je oporba u pravu kada traži prijevremene izbore, a nastupi nekih ljudi iz vladajuće koalicije su me više podsjetili na noćnu moru Željka Malnara. Pa gledajte, razgovaramo mi u principu sa više partnera, znate da smo mi skupili najveću koaliciju na političkom centru, razgovarat ćemo i vidjet ćemo naravno kako ćemo dalje evo, nastupati na izborima. Što se mene osobno tiče, evo ja sam otvoren uvijek prema mnogim opcijama koje gotovo su previše ekstremne, a i u ostalom to smo već prije komunicirali kroz stranku Fokus i to je predsjednik Snađe već rekao prije.